Županijsko izaslanstvo obišlo je danas gradilište budućeg putničkog pristaništa u Batini. Ukupne je vrijednosti više od 10 milijuna kuna, a samo izrada projektne dokumentacije županiju koštala 1,5 milijuna kuna. Batina i cijela Baranja u turističkom smislu puno očekuju od buduće Batinske luke. Još u proljeće 2004. godine iz županije su prema ministarstvu poslali dopis sa željom realizacije ovoga projekta. Trebalo je proći 5 godina do građevinske dozvole i 6 godina do prvih radova. Uređivat će se i autobusna stajališta i pješačke staze u samoj Batini. U županiji su iz ministarstva dobili čvrsta jamstva kako će se radovi na izgradnji pristaništa nastaviti tijekom iduće godine. Bude li sve išlo po planu, Batina će prve turiste moći primiti u rujnu iduće godine kada će pristanište biti u potpunosti dovršeno.